Usred smo proljeća i ponuda novih igara nije baš bombastična. Ipak, najviše materijala za igranje u ovom mjesecu imat će oni koji igraju na PC platformi i oni koji voli indie igre. Počinjemo akcijskim RPG-om s vampirima We Rising. Radi se o open world survivor igre u kojoj preuzimate ulogu vampira, istražujući okolna naselja kako biste pronašli krv, obnovili svoju snagu i izbjegli opekline od sunca. Putovat ćete kroz bujne šume, prostrane prostore i mračne špilje kako biste otkrili vrijedne resurse, susrećući prijatelje i neprijatelje na svakom koraku. Možete putovati svijetom s drugim igračima ili loviti sami dok pljačkate sela. Napadate razbojnike i istražujete područja nadnaravnih zvijeri. Sljedeće na spisku je Formula 1. Za ljubitelje Formula 1 najnovije izdanje zvanične serije igre stiže ranije nego ikada. F1 bit će dostupan u petak 31. maja, nedjelju dana nakon velike trke u Monaku. Iako je malo detalja potvrđeno u igri, izdavači EA Sports opisuje kao igru sa prepravljenim karijernim modom. Bonusi za preorder nove igre također sugerišu povratak F1 World moda iz 2023. godine, zajedno sa dva dodatna nova vozača za karijerni mod i povratak programa otključava podijuma pasa. Jedna od najvećih inovacija je mogućnost paralelnog takmičenja kroz obje sezone F1 i F2 lige. Ovo znači da će igrači moći istovremeno graditi karijeru u obje lige, izazivajući sebe na različitim razinama vještine i iskusiti raznolike izazove koje svaka liga donosi. Ne, to nije sve što F1 24 donosi. Uz live servise module, Codemasters uvodi revolucionalne promjene u F1 svijet. Ovi modovi će omogućiti igračima kontinuirano nadogradnje i novitete tokom cijele sezone, prateći stvarne događaje u stvarnom svijetu Formule 1. Prema najavama, ovo je prilika za sve ljubitelje brzine da se okušaju u najrealnijim i najzadovoljavajućim iskustvu Formule 1 do sada. Sljedeći na spisku je Hellblade 2, nastava koji će te odvesti na filmsko putovanje. Da li si spreman da se upustiš u avanturu koja će te odvesti na nezaboravno filmsko putovanje? Hellblade 2 je upravo takva igra koju ne želiš da propustiš. Ninja Theory ima veliki budžet koji koristi kako bi postigao ceo taj nevjerovantan moment koji filmovi posjeduju, makar kada je riječ o kvaliteti. Kombinacija ovih faktora sa Unreal Engine 5 programom nas navodi da Hellblade može postati vizualno remek djelo. Potvrđeno je kako borba u igri svojim formatom neće biti drugačija od one u prvom dijelu, što znači da će se sve bitke s protivnicima i dalje odvijati jedan na jedan. Dok je Senua okrenuta prema jednom protivniku, drugi je neće napadati. Ovo bi nekome moglo zvučati razočaravajuće, ali iz Ninja Theory kažu kako su poradili na tome da borba bude i brutalnija s većim brojem različitih protivnika i nizom različito animiranih napada.